2023. će biti treća godina za redom kako će Osijek prijeći stopu od 50% odvojeno prikupljenog otpada. Kako i nekada, Osječani već na kućnom pragu razdvajaju otpad zahvaljujući različitim spremnicima, a u gradu postoje i 4 reciklažna dvorišta te jedno mobilno za prigradska naselja. Kako bi ta znanja stekli najmlađi, tu su junaci Zdena Metalac, Janko Organko, Teta Plastika, Teglica Verica i Mirko Papirko, koji su obišli sve vrtiće i škole. Prošle godine smo i Mirka Papirka i Tetku Plastiku pravili baš njima u vrtiće, dovozili kao posebne kartonske kutije na kojima je on zalijepen kako bi djeca što više razvala papir, jer to im je najlakše zapamtiti. A kažem, Eco City Legacy su posebne predstave koje mi zajedno sa fakultetom njima dolazimo u vrtić, naravno i prikazujem to, i jako dobro su to djeca prihvatila, zanimljiva su im imena i samim time od malih nogu uče, što je najvažnije, jer uvijek je lakše djecu naučiti nečem kako treba razvati otpad nego kasnije nekog starijeg. A kako bi dodatno podigli svijest o odvajanju otpada, prošlog je svibnja zaživjela aplikacija Moj Unikom, koja nudi i druge usluge poput plaćanja računa bez naknade. Da sami imaju uvid u sve, znači mogu naručiti kontejner, mogu znati koje je najbliže reciklažno dvorište, mogu znati točno kad je bio odvoz kod njih. Odnosno, da ne bi bilo zabune, meni se kada dobiju obračun, ako je neko ima 4 odvoza, 2, 3, sve vide u aplikaciji kad se odvelo i znaju, mogu se staviti podsjetnik kada ide koja vrsta otpada, tako da mogu iznati spremnik na ulicu. Evo, to su neke značajke te aplikacije i kažem dobro su ljudi prihvatili, imamo preko 4000 u prvoj godini, odnosno nije još ni godina dana prošla od lansiranja te aplikacije, 4000 korisnika, sada radimo na tom da se taj broj poveća. Unikom širi područje rada, pa tako od prošle godine prikupljaju otpadi u općinama Bizovac, Vladislavci, Petrijevci i Bilje.